Čekaj, pa vjetar me, ajde. Da se vide igrači pročitati. I zapisnik s utakmice, sve to. Neka se jave odmah hitno ovdje u pothodnik, inače neće moći biti... Johnny!
ozračje, ali ovako pozitivno ozračje sa puno plesa, pjesme, pozitivne energije, radosti i veselja na jednom mjestu. Ovdje 22.000 gledatelja, maksimalni kapacitet. Pogledajte od kuda sve ti ljudi gledaju utakmicu. S okolnih stijena, sa svih mjesta na tribinama, ali i sa okolnih zgrada gdje se može vidjeti ova utakmica. Stadion je ispunjen već 3 sata prije početka utakmice. Pjeva se, pleše, navija i ovdje je zaista fantastična atmosfera koju Rijeku približava najvećem uspjehu u povijesti kluba, a to je prvo osvajanje naslova prvaka u samostalnoj Hrvatskoj ligi. Rijeka ovdje za to mora pobijediti Osijek u najjačem je sastavu, nema ni ozrijeđenih ni kartoniranih, dakle Tafra, Čačić, Višković, Milinović, Mijatović, Ivančić, Brajković, Musa, Stipanović, Agić i Hasančić, to je i ona ekipa koja je iznijela na svojim plećima to prvenstvo i ima prednost pred Croacijom. Osijek nekako u očekivanju ovog finala kupa u nedjelju, vidjet ćemo kako će se suprotstaviti. Pogledajte tu atmosferu, pogledajte tu feštu na stadionu Kantridi. Međutim, predlažem da se na trenutak preselimo dolje na teren gdje je kolega Tomislav Citković sa svojim sugovornikom. Dobar dan, Nenad u Gračanu. Jedan je poseban štimung u Rijeci, jedna je posebna energija izuzetna ovdje na Kantridi. Koliko će se ona pretočiti na vaše igrače, koliko im ona može pomoći? Pa mislim da može samo pomoći, da su naši igrači već na utakmici u Splitu osjetili jednu sličan ambijent i mislim da na njih to neće utjecati. Pa nam još taj mali koračić da osvojimo naslov prvaka. 99% vaših igrača, odnosno Riječana, nije nikada bilo u ovakvoj prilici. Koliko to može odmoći? Pa ne može odmoći. Mislim da smo mi u kontinuitetu dobro odigrali cijelo prvenstvo i bez obzira na ovu odgovornost i pritisak koji se sada pojavio, mislim da su igrači već kroz cijelo ovo prvenstvo pokazali na takvim utakmicama da mogu biti pravi i mislim da ih neće to omesti u današnjoj utakmici. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Evo toliko za sada iz Rijeke, naravno mi ćemo se vratiti ovdje na stadion na Kantridu. Hvala lijepo. Evo nas dakle još jednom na Rijeci, malo je vremena od početka, stoga odmah sastavi za Rijeku. Na vratima Tafra, 2 Čačić, 3 Višković, 4 Milinović, 5 Mijatović, 6 Ivančić, 7 Brajković, 8 Musa, 9 Stipanović, 10 Agić, 11 Hasančić. Za Osijek Galinović na vratima, 3 Lasić, 6 Tergović, 8 Prišć, 10 Beširević, 14 Bubalo, 15 Vidović, 20 Franjiš, to Jurica, 22 Beljan, 23 Perković i 27 Garšpar. Sudac utakmice Lojzije Šupraka iz Splita, njegovi pomoćnici Zoran Krečak iz Šibenika i Slavko Kaurić iz Gline. Još imamo jedan kratki promidžbeni blok i onda se vraćamo na Kantridu. Utakmica ovdje započela prije 15 sekundi. Rijeka imala prvi centar, ali već su loptu osvojili igrači Osijeka u crvenim dresovima. Kod lopte je sa brojem 3 Davor Lasić koji je ovdje igrao u Rijeci, ali u Orijentu, i sada će to biti lopta za domaće koji nastupaju u ovoj svojoj bijeloj plavoj kombinaciji. Rekli smo već, nitko ne nedostaje kod domaćih, tu su svi, nema ozlijeđenih, nema kartoniranih. To je sastav koji je Nenad Gračan vrtio uglavnom u cijelom tom prvenstvu. 14-15 igrača bili su uže konkurenciji, majstorski je to rotirao Gračan i sada su oni tu i Filipović je ostao na klupi, no da vidimo sada prvi napad Riječana, tamo je Stipanović u sredinu, međutim na trenutak to izbijeno, onda opet Osječani to rješavaju, bio je to Dražen Vidović, Stanko Poklepović došao pred kraj sezone u Osijek i unaprijedio osječku igru. Vrlo dobro Osječani igraju poletno, lepršavo, ali vidjet ćemo što mogu učiniti ovdje u Rijeci u kojoj su već izgubili jednom ove sezone. 1:0 je bilo na Kantridu u onom prvom dijelu prvenstva, tada je jedini zgoditak postigao Boško Balaban. Međutim, Rijeka ima razloga za osvetu, nazovimo to uvjetno tako, jer Osijek je jedini klub koji je postigao 5 zgoditaka na jednoj utakmici protiv Rijeke. 5:2 je bilo u toj osječkoj utakmici do igravanja i to je mala rana koja peče, koja boli Riječane i vidjet ćemo hoće li oni ipak to večeras, to jest danas, anulirati. Lopta ide naprijed gdje je jedini Prišć od osječkih igrača i opet je u sredinu za Bakira Beširevića. Sudac utakmice Alojzije Šupraha, ovo je četvrti sudac Miroslav Vitković iz Vinkovaca. Brajković,
Naprijed je, evo prve prilike za Hasančića, ide Hasančić sam, prilika je za Rijeku već u početnim minutama i Hasančić je sada još uvijek od lopte i korner. Hasančić je bio nesebičan, pokušao je dodati u sredinu do Muse, međutim presjekli su Osječani tu loptu i to će biti prvi udarac iz kuta. Turbo početak Rijeke došli na podrškom ovih 22.000 gledatelja. Rijeka je umalo postigla pogodak u drugoj minuti, ali korner, opasno se nastavlja, tamo je Jasmin Agić s brojem 10. Opasna je Rijeka u prekidima, znamo to već puno puta, lopta se odbila tamo i na kraju Bubalo izbija, ali još jednom pokušaj Riječana. Loše je zahvaćena lopta Agića. I aut za Osijek, pogledajte s koji sve visina i načina na koje načine riječki gledatelji gledaju ovu utakmicu, po okolnim stanovima, kućama, po stijenama. Ovdje su pozivali gledatelje da se spuste sa stijena na Kantridi koje su tu iznad ove tribine, međutim ipak svi su oni ostali na svojim mjestima jer to je jedini način da prate ovu utakmicu. 20. minuta i dalje 0:0. Evo sada dobrog proigravanja. Tu je Brajković koji se ipak vratio. Agić. Hasančić. Hasančić u sredinu, skok Beširevića, to jest Bešire Kantridi 1:0. Balaban je bio strijelac, nekako slična utakmica to i u drugom dijelu je tek Rijeka slomila otpor Osječana, tada je Balaban kao rezerva ušao i postigao taj pogodak. Hoće li sada biti isto? Evo Bubala opet, Osječani u opasnom napadu, Bubala i gol! Gol, gol, gol! Stanko Bubalo, kakav pogodak! Osijek vodi na Kantridi. Osijek je bio bolji u ovoj završnici prvog poluvremena i taj rezultat je realan jer nakon nekoliko propuštenih prilika sada Stanko Bubalo postiže lijep i krasan zgoditak koji je Tafra teško mogao zaustaviti. Dakle, Stanko Bubalo, zgoditak u 42. minuti i Osijek sada vodi. Rijeka sada mora postići 2 pogotka da bi bila prvak Hrvatske. Naravno, ako ovako ostane u Zagrebu kako je sada, gdje Kroacija vodi protiv Varteksa. No Rijeka mora značajno poboljšati svoju igru, želi li doći do ta 2 pogotka. Očito važna susreta i sav ovaj pritisak i naporni ritam srijeda nedjelja bili su prejaki za Rijeku, barem u prvom poluvremenu. Evo odgovora Riječana. Sigurno kvalifikacije za Ligu prvaka. Musa. Musa, dobar centaršut Muse, ali iskok Vidovića. Agić. Agić prolazi, tamo ga poteže Vranješ, ali ništa ne svira sudac Šupraha. Beljan. Mijatović. Hasančić. Stipanović. Stipanović u sredinu. Evo prilike za domaće i pa tamo korner na kraju svega. Kakva gužva, kakva serija uzbuđenja. Musa je tamo bio, još i Hasančić čini se, ali sve to završilo je samo udarcem iz kuta. Pogledamo još jedno ubacivanje Stipanovića, onda tamo Musa i Hasančić su se spetljali i na kraju Ergović, ali 11-terac. U prvi trenutak sam pomislio da je korner, međutim 11 metara. 11-terac i prilika za izjednačenje. Pogledat ćemo još jednom što se tu dogodilo. Ruka Ergovića i tu je pokazao Šupraha na bijelu točku. Prilika za izjednačenje i to kakva prilika za Igora Musu. Neopreznost Ergovića koji je rukom pogodio tu loptu i sada Igor Musa. 1:1, Igor Musa.
Riječka sada nada još je povećana, još 36-7 minuta do kraja. Rijeka mora postići jedan pogodak da bi bila prvak Hrvatske. Igor Musa, 14. goditak u sezoni i sada Rijeka ima 1-1. Odličan početak u drugom dijelu, ali totalna konfuzija osjećana. Najprije greška Beljana, pa onda Ergovića. Igor Musa je siguran izvođač 11-teraca, rijetko promašuje iz bijele točke i tako je bilo i ovoga puta. Beširević, Gašpar, Prišć, Beširević, Za 1-1, Riječka puca! Ergović, Beljan, proključila je Kantrida, opet ona atmosfera kao na samom početku. Sada ide Bakir Beširević. Beširević prolazi. Korner je u Rijeci, sad je stvarno korner. Rijeka sve više pritišće i čini se da drugi gol naprosto onako visi u zraku. Musa na prvu stativu, ali još jednom će se to ponoviti. Rijeka je nakon tog izjednačenja, nakon pogotka Muse iz 11-terca potpuno preuzela inicijativu i vidite to i u kornerima, tu statistiku. Musa je iz kornera izravno znao pogađati u utakmicama prvenstva, sada Galinović to nije dozvolio. Biće i treća zamjena i posljednja u redovima Rijeke, nema više Gračan što kalkulirati i čekati. Izlazi Igor Musa, ulazi Jošika, Matsubara s brojem 18. Može li Japanac donijeti sreću Rijeci kad već Miura nije donio toliko sreće Kroaciji? Dakle, odrekao se u posljednjim minutama Nenad Gračan, Igora Muse i Matsubara je napadački orijentiran i time Gračan želio ih posljednjih 5 minuta prvenstva do kraja riskirati. Vjerojatno će pred kraj utakmice čak i Tafra otići u protivnički kazneni prostor. Ergović. Kakva panika sada u osječkim obrambenim redovima, ali Beširević je uspio iznijeti tu loptu, čak ga nitko nije ni napao. Vranješ prejako za Borimira Perkovića. Stipanović. Matsubara je bio tamo, pa Balaban. Ivančić. Sam kao duh Vranješ. Beširević. Mijatović. Tafra. Beljan. Beširević. Ergović. Beljan, Gašpar, sve je manje vremena, sve više nervozno pogledavaju na svoje satove gledatelji na terenu, sve manje suvislih akcija. Draga publiko, bliže se kraj, podržimo igrače Rijeke onako kako oni zaslužuju, idemo svi! I posljednja injekcija, posljednji poticaj iz tribina, jer i možda taj dodatni motiv bude ključan u ovom susretu. Zabrinutost u počasnoj loži Rijeke, sve je bilo spremno za slavlje, već se čeka na forzu, već je fešta planirana, pripremljena, doći će cijeli grad, došao bi cijeli grad da Rijeka bude prvak, slavilo bi se do ranih jutarnjih sati. Gradonačelnik Linić obećao je da sutra neće biti nastave u školama, da
će biti neradni dan kao u Brazilu nakon osvajanja naslova svjetskih prvaka, no ipak za sada nismo blizu takvom scenariju. 2,5 minute do kraja utakmice plus sudačka nadoknada, no tu još jedno 2-3 minute treba računati jer je obavljeno nekoliko izmjena, točnije rečeno 3 u riječkoj momčadi. Prejaka lopta za Matsubaru. Rijeka vodi 2-1. Ali ne. Šta sudac pokazuje? Zaleđe. Ofsajd. Neće to biti pogodak. Malo je trajalo slavlje ovdje. 10-ak sekundi je trajalo slavlje dok igrači Rijeke i svi ovdje nisu shvatili da je zaleđe. Zoran Krečak iz Šibenika je pomoćni sudac koji je pokazao to zaleđe. Konzultacije, rasprave sa sucem Šuprahom i neće biti priznat taj pogodak. Pogledajmo to još jednom. Stipanović u sredinu. Hasančić u mrežu, a pomoćnik pokazuje na zaleđe. Tu je sada serija i lavina protesta. Gračan sa sucima i sad će biti problem da se ta utakmica privede kraju. Iz ove pozicije teško je vidjeti da li zaleđa bilo. A igra će se nastaviti izvođenjem slobodnog udarca za Osijek. Ne bismo se zakleli da je ta odluka ispravna, no nismo bili u ravnini gdje je bio pomoćni sudac i teško se to može reći, ali nova je opasnost za osječki gol. Opet je tu Hasančić, ide Hasančić, Hasančić pada i pokazuje sudac opet da se igra nastavlja. Svi su sada u kaznenom prostoru. Jak centaršut na drugu stativu, prejak, uništen zbog ofsajda, gol koji bi Rijeku doveo do naslova prvaka. I još jedanput vas lijepo molim, bez obzira na rezultat, ne ulazite u teren. Kraj utakmice, Rijeka